Ja ću danas ukratko proći kroz nekoliko tema. Prva od njih je pregled duhanske industrije u regiji, nekako stanje u industriji i trendovi koji ju prate. Nakon toga, kakvi su to izazovi koji se stavljaju pred TDR s obzirom na skori ulazak Republike Hrvatske u Europsku uniju. I na kraju, pozicija i aktivnosti TDR-a u jugoistočnoj Europi, znači na tržištima na kojima dominantno posluju. Ono što su trendovi koje vidimo već niz godina jeste da cigarete postaju sve skuplje i sve teže dostupne. Naime, kao što znate, cigarete su visoko oporezovan proizvod, taj porezni teret na cigarete raste iz godine u godinu na svim tržištima. S obzirom da udio poreza u maloprodajnoj cijeni čini preko 70% maloprodajne cijene, direktna posljedica povećanja poreza jeste povećanje maloprodajnih cijena. S obzirom na ekonomsku situaciju koju smo svjedoci već zadnjih nekoliko godina na svim tržištima regije, standard potrošača ne raste, dapače čak se i smanjuje. Udio troška cigareta u prosječnim primanjima potrošača se kontinuirano povećava. Ovdje imate tri najvažnija tržišta regije, Hrvatske, Bosne i Srbije, gdje vidite da na svim tržištima taj udjel utroška primanja, odnosno udjel u primanjima koje je potrebno izdvojiti za cigarete je u porastu, a da je recimo na tržištu Bosne on dosegao gotovo 20%. To znači da prosječan potrošač u Bosni i Hercegovini petinu svojih mjesečnih primanja već sada mora izdvojiti za potrošnju cigareta. To naravno je trend koji vidimo već godinama i koji će se nažalost nastaviti. Međutim, on ima za sobom vuče neke direktne i negativne posljedice. Prva od njih je da legalna prodaja cigareta, kad govorimo o volumenu, znači o količinskoj prodaji, pada. Ovo je pad u zadnje 3 godine koji iznosi gotovo 9%, a kao što vidite, ukupni volumen prodaje je iznosio nekakvih 52 milijarde komada cigareta u 2008. Iz ovoga bi se moglo zaključiti, pa dobro, ako rastu cijene cigareta, moguće da potrošači ili smanjuju potrošnju svoju nekakvu prosječnu ili u potpunosti prestaju pušiti. Međutim, to iz nekih drugih pokazatelja je jasno da se ne događa. Naime, potrošači samo mijenjaju način ponašanja u potrazi za nekakvim alternativama. Jedna od značajnijih alternativa jeste prelazak naših potrošača na rezani duhan. Kao što vidite, postotak potrošača u ukupnoj konzumaciji duhana i duhanskih prerađevina u 2008. koji su stalno pušili rezani duhan u Hrvatskoj iznosio tek nešto manje od 1%. Međutim, u 2011. dakle samo 3 godine nakon toga se on udeseterostručio. Danas je on negdje preko 7% već. Slična situacija u Srbiji, tamo je situacija bila čak nešto blaža, oko tek beznačajnih 0,2% u 2008. Više nego 10 puta veći postotak pušača koji su prešli na stalnu potrošnju rezanog duhana, dakle preko 3%. I u Bosni i Hercegovini na prvi pogled također čini se da se tamo ne događaju te promjene, dakle da potrošači unatoč poskupljenjima cigareta koje smo vidjeli, da se događaju, ne prelaze na rezani duhan. To ne bi bio pravilan zaključak zato što ovaj slajd ovdje prikazuje legalnu prodaju rezanog duhana, dakle onaj duhan koji se kupi u maloprodaji. Međutim, postoji, nažalost, kao i u cigaretama, jedan dobar dio sivog tržišta rezanog duhana. On je posebno prisutan u zemljama koje su ujedno i proizvođači duhana, gdje onda duhan direktno sa sela od proizvođača duhana završi na crnom tržištu. Kao što znate, u Bosni je Hercegovina poznato područje za proizvodnju rast duhana i poznata hercegovačka škija u stvari nalazi mjesto na crnom tržištu. Dakle, ako nije porezni nadzor vrlo intenzivan, onda postoji također to crno tržište rezanog duhana, koje je izraženije, mislim, u Bosni nego što je recimo u Hrvatskoj. Osim prelaska na supstitute, znači na proizvode koji zamjenjuju cigarete, potrošači također mijenjaju svoje ponašanje na način da
kupuju sve više jeftinih cigareta. Dakle, oni sa nekih svojih standardnih brendova i cjenovnih segmenata na kojima su se tradicionalno nalazili, se spuštaju na najjeftinije cigarete u najniže cjenovne segmente. A ako pogledate u tržištu Hrvatske, 2008. udio jeftinih cigareta na ukupnom tržištu cigareta iznosio tek nekakvih 18%, dok je u 2011. to gotovo trećina tržišta. A slična situacija u Bosni, čak i nešto izraženija, dakle sa 12% gotovo četverostruko povećanje na preko 40% pušača koji sada konzumiraju jeftine cigarete. U Srbiji čini se da se situacija ne mijenja, međutim treba istaknuti, kao što vidite, da je u 2011. udio tih potrošača prilično visok. I on je bio visok i u 2008. što je direktna posljedica toga da je Srbija nešto ranije nego ove druge dvije zemlje krenula sa povećanjem poreza i cijena, pa su potrošači nešto ranije migrirali ka jeftinim cigaretama, stoga nema znatne promjene, međutim, kao što vidite, na ova tri tržišta u prosjeku trećina tržišta se nalazi u jeftinim cigaretama. Ono što nas kao proizvođače zabrinjava je, s obzirom da se na ove pojave koje smo vidjeli, koje povećanje cijena uz nekakav pad standarda uzrokuju pad volumena od nekakvih 8%, nas najviše zabrinjava da pad prihoda cjelokupne industrije pada puno brže, gotovo dvostruko brže. Zašto je to tako? Kao što vidite, dakle, u ove 3 godine je prihod industrije u regiji iznosio pao za oko 15% i danas iznosi oko milijardu eura. Samo da pojasnim šta je ovaj broj, dakle, to je promet koji se ostvari u maloprodaji cigareta po maloprodajnim cijenama kada se iz njega izbiju davanja državi. Znači, kad se plate porezi na dodanu vrijednost i trošarine na cigarete, onda je ovo ono što ostane za raspodjelu između trgovine, distribucije i proizvođača. Dakle, značajno brži pad prihoda industrije u odnosu na pad volumena koje ta industrija prodaje. Čega je to posljedica? S obzirom da potrošači se ponašaju onako kako smo malo prije pokazali, industrija naravno nastoji amortizirati taj udar dijelom, biti i socijalno osjetljiva i u stvari preuzima jedan dobar dio poreznog opterećenja na sebe. Tako da ga porezni teret ne prenosi na potrošača u potpunosti kroz cijenu, nego ga kompenzira na uštrb svoje marže, odnosno profita, i to je rezultat. Što reći na ovu pojavu? Ona je kratkoročno prihvatljiva, međutim dugoročno vodi ka tome da industrija postaje sve teža za poslovanje, a posebno postaje teže poslovati na tržištu sa ovakvim trendovima malim proizvođačima. Zbog toga što mali proizvođači koji ovdje posluju, govorimo o malima poput TDR-a, koji nisu multinacionalne kompanije koje posluju na stotinama tržišta i mogu kompenzirati ovakav pad, makar možda bio i kratkoročan od nekoliko godina, sa nekim prihodima ili rastom prihoda na drugim tržištima, dolaze u sve težu situaciju održivosti. Tako da ova situacija pogoduje multinacionalnim kompanijama i vodi dalje ka konsolidaciji duhanske industrije koja je, kao što znate, već izuzetno konsolidirana. Naime, i u zapadnoj i istočnoj Europi udjel 4 multinacionalne kompanije na ukupnom tržištu prelazi 90%. Dakle, tek nekakvih 10% tržišta ostaje za sve ostale kompanije koje sudjeluju na duhanskom tržištu u Europi, a da ni pripadaju četiri najveće multinacionalne kompanije. Evo, to je bilo par riječi o nekakvom stanju duhanske industrije i trendovima u regiji. A sada nekoliko riječi o tome kakvi se izazovi postavljaju pred TDR s obzirom na skori ulazak Hrvatske u Europsku uniju, koji očekujemo da će se dogoditi 1.7.2013. znači za nekakvih godinu dana. Ovdje je prikazano su 3 bloka tržišta koja su različito pogođena ulaskom Hrvatske u Europsku uniju i izlaskom iz CEFTA-e. Jedno je tržište Hrvatske, dakle domicilno tržište na kojem TDR prodaje otprilike 40% svojih ukupnih količina. To tržište neće doživjeti značajnije promjene u nekakvom konkurentskom smislu, zato što su svi najveći igrači već ovdje prisutni, tržište je liberalizirano već pune 3 godine, a čak i carina koja je postojala na uvoz iz Europske unije se ukida, iako je ona bila prilično niska. Međutim, dolazimo do obaveza prilagodbe Hrvatske sa ulaskom u Europsku uniju, a to je povećanje trošarina daljnje.
Drugi blok predstavljaju zemlje CEFTA i kao što vidite on je najveći blok u TDR-ovoj prodaji. Na njega otpada gotovo 50% TDR-ove prodaje i proizvodnje. Dakle, na ovim tržištima sa ulaskom Hrvatske u Europsku uniju, Hrvatska izlazi iz CEFTA-e i značajnije se TDR-u povećavaju carine za izvoz iz Hrvatske koja će tad biti u Europskoj uniji u zemlje CEFTA. I ostala tržišta koja će nekih 16% naših količina nemaju promjena carinskog režima, osim možda za nas interesantno ukoliko dođe do pogoršavanja odnosa između Europske unije i tržišta Irana, koje nama postaje sve značajnije, nekog pooštravanja sankcija da nam to oteža izvoz na to tržište. Dakle, ako pogledamo tržište Hrvatske, Hrvatska i pregovarači u pristupnim pregovorima sa Europskom unijom su pristali da će prilagoditi visinu poreznog tereta na cigarete u određenom roku onoj visini koja je prisutna među članicama zemalja Europske unije. Po tome, sa 1.1.2014. godine Hrvatska mora doseći porezni teret od 77 eura na 1000 komada i to za sve cigarete na tržištu. Dakle, ne više kao što su bile stare direktive za najpopularniju kategoriju cigareta ili za prosječnu ponderiranu cigaretu, nego baš za sve, dakle i za najjeftinije. Sad, što se događa sa našim cigaretama? Naravno da je danas najveći porezni teret na najskupljim cigaretama, dakle Ronhill je negdje blizu relativno tom iznosu od 77, on ima porezni teret od 68 eura na 1000 komada, dakle u narednih godinu i pol dana, dakle do 1.1.2014. očekuje ga povećanje poreznog tereta od nekakvih 13%. Međutim, problem nastaje na jeftinijim cigaretama. York je cigareta iz našeg najjeftinijeg segmenta. Tamo je porezni teret tek 59 eura na 1000 komada, što znači da bi dosegao ovu EU direktivu, gotovo za 1/3 se mora povećati porezni teret u narednih 18 mjeseci. To će dovesti naravno do daljnjeg rasta maloprodajnih cijena i to ubrzanog u ovom donjem jeftinijem segmentu. Priča tu nestaje, dakle osim 2014. Hrvatska je prihvatila da će do 2017. doseći novi prag poreznih tereta koji će iznositi tada 90 eura na 1000 komada. Dakle, to je što se tiče značajnijih promjena na hrvatskom tržištu sa ulaskom Hrvatske u EU, a što se tiče promjena na CEFTA tržištu, kao što sam rekao, nama se mijenjaju carinske stope. Mi ćemo, izvozeći iz Hrvatske, morati u Bosni umjesto današnjih 0% carine plaćati 15% carinu, u Srbiji će ta carina skočiti sa 15 na 57%, a u Makedoniji sa 27 na 42 i na Kosovu sa 0 na 10. Kumulativno, na godišnjoj razini, to je trošak za TDR od oko 10 milijuna eura dodatne carine. S obzirom da mi taj carinski teret ne možemo prenijeti na potrošača jer se uvjeti za poslovanje mijenjaju samo TDR-u, ne cjelokupnoj industriji, onda pred TDR-om stoji nekoliko opcija. Naime, TDR može taj teret preuzeti na sebe, financirati ga iz svog profita i svoje marže, može izmjestiti proizvodnju u zemlje CEFTA, no kao što ste vidjeli radi se o gotovo pola proizvodnje u Kanfanaru, tako da to nije beznačajan iskorak. I treća opcija je da institucije i vlada Republike Hrvatske u pregovorima sa institucijama Europske unije pokušaju dogovoriti nastavak ovoga režima slobodne trgovine sa zemljama CEFTA. Ono što treba reći je da ova pojava ne pogađa samo TDR i duhansku industriju. Ovo promjena carinskog režima pogađa kompletnu prehrambenu industriju Hrvatske i ona je slično kao i TDR orijentirana ka zemljama CEFTA u većem dijelu svoje proizvodnje. Tako da je naša nada da će hrvatska vlada zaista učiniti dodatni napor kako bi uspjela pomoći cjelokupnoj hrvatskoj prehrambenoj industriji da sa ulaskom u EU nastavi poslovati na održivi način i da ne izgubi na konkurentnosti na tim tržištima. Vrlo je često pitanje šta će napraviti TDR ukoliko to ne uspije. Rekao sam koje su opcije. Mi svakako činimo sve napore kako bismo sa jedne strane ublažili ovaj financijski efekt negativni na nas, a sa druge strane kao društveno odgovorna i socijalno osjetljiva kompanija ne ugrozili ni jedno radno mjesto u Hrvatskoj, dakle u Kanfanaru. I to će biti glavni
glavni princip na kojem ćemo mi donositi sve odluke u budućnosti oko ove teme. I na kraju nekoliko podataka o poziciji TDR-a na tržištima jugoistočne Europe i aktivnostima koje TDR poduzima kako bi ostao i dalje vodeći proizvođač duhanskih proizvoda u jugoistočnoj Europi. Ovdje je prikaz tržišnih udjela TDR-a na tržištima jugoistočne Europe. Kao što vidite, na tržištu Hrvatske TDR je lider sa dominantnim udjelom od preko 70% tržišnog udjela. Ono što treba reći je da mi ovdje pokazujemo podatke koji su, kao što sam napomenuo, malo prije 3 godine iza potpunog otvaranja i liberalizacije tržišta i vrlo smo zadovoljni sa ovako visokim tržišnim udjelom kojeg smo uspjeli očuvati na hrvatskom tržištu. Na tržištu Bosne i Hercegovine također lider, dakle prva kompanija po tržišnom udjelu koji iznosi oko 33%, i na ostalim tržištima manji tržišni udjel, Crna Gora 15%, Kosovo 8% i Srbija 8%, Makedonija 7% i Slovenija 4%. Dakle, u ukupnosti svaki 4. potrošač cigareta u regiji puši cigarete TDR. Ono što valja istaknuti da je TDR jedna od najvažnijih hrvatskih proizvodnih kompanija, ali ne samo to, nego je TDR i jedan od najvećih hrvatskih izvoznika. Mi smo tu poziciju dodatno ojačali u 2011. godini, kada je izvoz iz TDR-a iznosio oko 60% ukupne prodaje TDR-a. Ono što tomu svakako pomaže jeste Ronhill, naš najvažniji brend koji je jedan od najprodavanijih cigaretnih brendova u jugoistočnoj Europi, tako da je svakako naš fokus i dalje na jačanju te izvozne pozicije TDR-a. Priznanje koje smo dobili prije nekoliko tjedana od udruge Hrvatski izvoznici, nagradu Zlatni ključ za najboljeg izvoznika na tržište, hrvatskog izvoznika na tržište Bosne i Hercegovine, je upravo refleksija ovih naših težnji da se fokusiramo na izvoz iz Hrvatske. Mi smo na tržištu Bosne i Hercegovine prodali prošle godine oko 3 milijarde komada cigareta i ostvarili prihod od oko 33 milijuna eura. Međutim, TDR se ne zadovoljava samo time da čuva postojeću vodeću poziciju u regiji, nego čini maksimalne napore kako bi iskoračio na tržišta izvan regije. Ovdje je prikazan volumen prodaje koji smo ostvarivali 2008. godine na tržištima, dakle izvan Hrvatske i regije, koji iznosi oko 700 milijuna komada cigareta. Plan za ovu godinu je gotovo 2,5 milijarde komada, dakle mi planiramo utrostručiti, više nego utrostručiti izvoz na ostala tržišta koje uključuju Češku, Njemačku, Italiju, Iran, Španjolsku, Rusiju, od prošle godine Bliski istok, Sjeverna Afrika. Kako bismo to uspjeli, nastavno na iskorak koji je TDR napravio prošle godine na tržište Rusije, TDR u ovoj godini planira iskorak na tržište Bugarske. Mi ćemo za nekoliko mjeseci biti prisutni na tržištu Bugarske sa brendovima Ronhill i York. To je inače tržište koje je nekakav prirodan odabir s obzirom da je naslonjeno na tržište regija, pripada Europskoj uniji, međutim i zanimljivo tržište zbog svoje veličine, 8 milijuna stanovnika, oko 16 milijardi komada cigareta, preko 200 milijuna eura prihoda industrije na tom tržištu. Tržište sa relativno visokom incidencijom, 44% govori o tome da gotovo svaka druga odrasla osoba je pušač. Tako da je s našeg aspekta to interesantno tržište, pa evo, nadamo se da će i ovaj iskorak prvo jačati našu izvoznu poziciju, a drugo naravno pomoći održivosti TDR-a. Ono što nas ispunjava svakako zadovoljstvom i ponosom jeste da ove godine TDR slavi 140 godina od svog nastajanja. Ja bih rekao 140 godina tradicije i uspjeha u koji su utkali svoje znanje mnoge generacije zaposlenika ove kompanije, a koji za nas koji danas upravljamo kompanijom predstavlja svaku obavezu da nastavimo sa uspješnosti i sa razvojem i rastom te kompanije. Kako bismo to uspjeli, TDR naravno čini niz aktivnosti, a ona na kojoj se uvijek fokusiramo jer se tiče direktno potrošača jeste rad na našim brendovima. U zadnjih godinu dana TDR je
učinio mnoge napore na unapređenju svojih brendova, izbacio 2 ekstenzije Benston Slimsa, izbacio novu ekstenziju Benston Superlighta u king size formatu i Ronhill Superlighta u 100S formatu, redizajnirao u potpunosti brand York i evo ovih dana upravo na tržište lancira limitirane edicije za svoja 3 najvažnija brenda. Pa krenimo redom. Ronhill je naš najprestižniji i najsnažniji brend prema istraživanju GfK, dakle Agencije za istraživanje tržišta, koje mjeri brand potential index. Ronhill je proglašen brendom najveće snage. Mi smo za ovu obljetnicu 140 godina od osnutka TDR-a dali jedan poklon našim vjernim potrošačima u obliku 2 limitirane edicije Ronhill Prestige-a, Ronhill White u crnom izdanju i Ronhill Superlight u bijelom izdanju i nadamo se da će naši potrošači ocijeniti i prepoznati ovaj trud koji smo uložili da obilježimo 140 obljetnice na našem najvažnijem brendu. Naš drugi najvažniji brend Walter Wolf dobio je također 2 limitirane edicije u light ekstenziji, u full flavor ekstenziji. Ono što treba istaknuti ovdje je tehnološki iskorak u opremi kutijice u vidu jedne moderne teksture na samoj kutijici koju ćete imati prilike vidjeti. I u svjetlu našeg neriješenog rezultata sinoć sa Talijanima, mi smo predvidjeli da ćemo se plasirati u drugi krug, pa smo izbacili na filter 160 limitiranu ediciju Football Edition 2012. I nadamo se da će naši vjerni potrošači uz našu nogometnu reprezentaciju sljedeći mjesec se veseliti uspjesima reprezentacije. I evo zaključno, dakle, unatoč ovoj rastućoj gospodarskoj krizi i sve nepovoljnijim tržišnim uvjetima koji nas prate, TDR je uspio čuvati vodeću poziciju na svim tržištima, na tržištima regije i zadržati dominantnu poziciju na najvažnijim 2 tržišta Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Svaki 4. pušač je dakle pušač TDR-ovih cigareta u regiji. TDR, jedna od najvećih hrvatskih i proizvodnih i izvoznih kompanija, u 2011. ovaj izvozni potencijal pojačao time što je iskoračio na tržište Rusije, a kao što sam najavio u 2012. radi novi iskorak na tržište Bugarske. Ulazak Hrvatske u samu Europsku uniju stavlja pred TDR neke izazove, no siguran sam da će se TDR s tim uspješno nositi. I evo nešto za naše potrošače, dakle povodom 140 godina obljetnice osnutka TDR-a, TDR je na svom najvažnijem brendu Ronhillu lancirao prestižno izdanje u 2 ekstenzije. Evo, zahvaljujem na pažnji.